Ugledna američka istraživačka kuća nedavno je objavila članak s rezultatima istraživanja koje je pokazalo kako se više roditelja savjete o seksu traže od svoje djece. Znanstvenici smatraju kako prosječni 14-godišnjak zbog ogromnog broja pogledanih pornića zna više o seksu nego njegovi roditelji. No tu se javlja novi problem jer je djeci koja su educirana o seksu neugodno voditi takve razgovore s roditeljima jer su zaprepašteni njihovim temeljnim neznanjem i nepoznavanjem materije. Teme poput pornografskih stranica roditeljima su čista nepoznanica, a o seksualnim pozama i fetišima da i ne pričamo. Trend internet edukacije nije raširen samo u seksualnom odgoju roditelja, nego jako često u medicini, gdje liječnici sve češće pitaju pacijente za internet stranice gdje mogu pronaći gotove dijagnoze. Newsbar FM, svakodnevno na Gold FM-u.